moje pitanje, mislim da je već postavljeno ovdje, pitanje su migranti. A zašto postavljam pitanje? Evo ministru unutarnjih poslova, vidim da ima sve više. A evo što se meni desilo, ja sam dolazim iz Šipovače, to je pogranično selo, općini Duguško Gori, ima jedan mali prilaz Kašće. Ja sam malo zabelo u gostioni, do dva i pol dolazim kući, jer to ima još i raci tamo na stanu selu. Stoje tri lika kod moje kapije, vidim po faci da su jedne mali brade, a nije bitno vidim da su tri mali brade, da su vjerojatno ti likovi migranti. I na koja razmišljam, mene stoji otvorna kapija, malo auto, ključevi u njemu, kombi, ključevi u njemu, otvorna garaža, traktor unutra, isto ključevi. A koliko ja znam zakonski, evo da su nešto i radili, ne možemo i ništa, sad je tako. Ne možemo ni ništa ni zakonski, ni zatvoriti, ako sam to dobro shvatio. Vidim da ima sve više u Ljubuškoj općini, vjerojatno sad kako zakladi da će sa sjevera još više dolaziti. Znam šta će mi ministar govoriti, u biti nije to njegov posao, u biti to je posao ministarstva sigurnosti, države, znamo kako je država da ne funkcionira, posebno vidimo, pratimo medije da to baš katastrofa. Toliko, evo samo ministar ako može nekoliko riječi, hvala. Zahvaljujem, zastupniče Bukvić, ministar, imate potrebu nešto reći. Sve skupa vas pozdravljam, uvažene zastupnice i zastupnici, zahvaljujem uvaženom zastupniku Bukmiru na postavljenom pitanju vezano za migrantsku krizu. Istina je da je u zadnjih pola godine na prostoru županije Zapadno-Hercegovačke povećan broj migranata, naročito na području grada Ljubuškog, odnosno općine, iz razloga što je se praktično otvorila još jedna ruta te migrantske krize. Pratite, svjedoci ste da je gore zagušen prostor u Bihaćkom kantonu i da je se otvorila južna ruta. Ja sam pričao o tomu, znači dolina Neretve i ovaj jugovnaj prema Hrvatskoj, odnosno Evropskoj uniji. Šta mogu kazati, mi se još uspješno nosimo sa problemom te migrantske krize u suradnji sa graničnom policijom, gdje smo potpisali jedan sporazum o međusobnom suradnji. Uspijevamo sve te migrante koje zateknemo na prostoru naše županije u suradnji sa drugim agencijama prebaciti u azilantski centar Salakovac ili koji se izjasnu dalje, znači gore prema Sarajevu. Nemamo, znači, na prostoru naše županije da borave duže ti migranti, policijski službenici, znači čim uoče dobijemo dojam od građana ko stupaju. Za sada kažem još jedno, uspješno se nosimo, ne znamo kako će vrijeme buduće biti, to će biti još veći priljev migranata na našu županiju, ali evo, mogu kazati da se građani županije Zapadno-Hercegovačke mogu osjećati još sigurno što se tiče migranata. Ovo što ste rekli, zastupniče Bukmir, vezan za eventualno počinjenje kaznenih djela, dobro ste rekli, evo još jednom molim, sve znači moramo se držati da kuće u priliku imamo zaključane vozila, ali mogu kazati da mi na prostoru naše županije nismo imali neki, ajmo reći, teži kazni djela, to je sitna djela, znači provala je to isključivo da se tu jedno vrijeme stacioniraju u nekim napuštenim kućama, ali hvala Bogu, znači nismo imali neki, ajmo reći, od migranata, neki teži djela.